Poštovani gledatelji, gledate Kro Info vijesti za 3. studeni. Hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Marijana Petir postavila je pitanje Europskoj komisiji vezano uz položaj Hrvata u Srbiji, te u vezi s tim pitanje poštivanja ljudskih prava i temeljnih sloboda, a posebice prava nacionalnih manjina od strane Republike Srbije. Odgovor na upit zastupnice Marijane Petir u ime komisije dao je povjerenik za europsku politiku susjedstva i pregovore o proširenju Europske unije Johannes Hahn, naglasivši da su poštivanja temeljnih prava i zaštita manjina ključni preduvjeti za Srbiju u okviru pristupnih pregovora, te se konkretno rješavaju u okviru poglavlja 23 o pravosuđu i temeljnim pravima. Nadalje, objasnio je da je Srbija trenutačno dovršava opći akcijski plan na temelju poglavlja 23, kojim je obuhvaćeno i područje zaštite manjina, te se od Srbije zahtjeva donošenje posebnog akcijskog plana o zaštiti manjina, u kojem bi se uzele u obzir preporuke iz 3. mišljenja Savjetodavnog odbora za Srbiju u kontekstu okvirne konvencije za zaštitu nacionalnih manjina. Te su preporuke usmjerene na obrazovanje, uporabu jezika, pristup medijima, te vjerske obrede na jezicima manjine, kad god za tim postoji potražnja. DSHV je u ponoć 30. listopada dobio novoga predsjednika Tomislava Žigmanova. On je na izbornoj skupštini dobio uvjerljivu potporu izaslanika stranke iz cijele Vojvodine. Predsjednik odbora Sremska Mitrovica 1 Damir Pismestrović je istaknuo kako su oni stigli sa željom za promjenama u stranci. Mislim da su došla nova vremena, da možda postoji potreba za jednom novom politikom, ali to ne ovisi isključivo od nas Hrvata. Promjene u vodstvu stranke najavio je i sam Petar Kuntić na početku skupštine, kada je rekao da se više neće kandidirati za čelo DSHV-a. Predstavio je se međutim kao kandidat na listi HDZ-a na izborima koji se održavaju 8. studenoga u Hrvatskoj. U tome povodu skupu se obratio dužnosnik HDZ-a i gradonačelnik Vukovara Ivan Penava. Kako se nadam pobjedom na parlamentarnim izborima u Republici Hrvatskoj, siguran sam stanje i skrb za Hrvate izvan matične države u značajnom mjeri popraviti. Njegovo obraćanje bio je uvod u višesatno zasjedanje koje je završeno proglašenjem Žigmanova za novoga predsjednika stranke. Stari članovi DSHV-a smatraju to dobrim rješenjem. Pa se nadam da će sigurno i ove promjene dobro doći, jedno novo ozračje sa novim predsjednikom, sa novim rukovodstvom. Promjene i što više mladih ljudi treba aktivirati, ubaciti da bude što više mladih, visoko intelekt, obrazovanih ljudi, da bude mladih, takvih. Žigmanov je poručio da će zauzimanje za dostojanstvo i ravnopravnost Hrvata biti okosnica njegova djelovanja. Aktualizirat ćemo neka pitanja koja su do sada bila, kako bih rekao, više nego zorna kada je pitanje diskriminacije, kao što je pitanje udžbenika, kao što su pitanje kršenja ljudskih prava koje je kontinuirano u Hrvatsko nacionalno vijeće dolazi. Na dužnosti predsjednika stranke Žigmanov je zamijenio Petra Kuntića, koji je na čelu DSHV-a bio od 2004. godine. Hrvatsko nacionalno vijeće uputilo je javni poziv za prikupljanje prijedloga za dodjelu priznanja HNV-a za 2015. godinu. Poziv se upućuje za dodjelu sljedećih priznanja. Priznanje Ban Josip Jelačić, koji se dodjeljuje za društveni rad u Hrvatskoj zajednici. Zatim priznanje dr. Josip Andrić za doprinos hrvatskoj kulturi i priznanje Pajo Kujundžić za doprinos obrazovanju na hrvatskom jeziku. Uz obrazloženi prijedlog za dodjelu priznanja na hrvatskom jeziku u pisanom obliku, potrebno je dostaviti dokumentaciju kojom se dokazuju navodi iz prijedloga, te kratak životopis predloženog kandidata. Podnositelji prijedloga mogu biti sve pravne i fizičke osobe. Prijedlozi se dostavljaju putem preporučene poštanske pošiljke ili osobno u zatvorenoj koverti na adresu Hrvatsko nacionalno vijeće, Preradovićeva broj 13, Subotica, s naznakom za javni poziv za dodjelu priznanja. Rok za dostavljanje prijedloga je 20. studeni. Imena dobitnika priznanja bit će objavljeni u programu i na internetskoj stranici Kroinfa, listu Hrvatska riječ, na internetskim stranicama Vijeća i Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata. Priznanje će biti svečano uručeno 11. prosinca 2015. na obilježavanju praznika Hrvatske zajednice u Republici Srbiji.
Učenici osnovne škole Ivan Goran Kovačić iz Sonte, polaznici izbornog predmeta Hrvatski jezik s elementima nacionalne kulture, uz pomoć svojih nastavnika organizirali su u petak manifestaciju pod nazivom Dani kruha 2015. Priredba je održana u velikoj sali Mjesnog doma kulture, pred više od 300 gledatelja, među kojima su bili i predsjednik izvršnog odbora HNV-a Darko Sarić-Lukendić i članica odbora zadužena za obrazovanje Jasna Vojnić. Ovom priredbom učenici su zahvalili Bogu za plodove zemlje, a publiku oduševili dinamičnim izvedbama svojih odlično uvježbanih točaka. Pozornica Doma kulture bila je znalački, a s puno mašte, urešena šokačkim rukotvorinama jesenskim plodovima. Poslije priredbe u prostorijama Sončanske knjižnice i čitaonice priređena je izložba kruha i drugih proizvoda od brašna. Cijenjeni gledatelji, bilo je ovo sve za danas. Hvala na pažnji.